Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Prema broju novooboljelih danas je drugi najgori dan u Hrvatskoj. U posljednja 24 sata zabilježeno je 508 novo zaraženih koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj sada je 2818. Ukupno su 384 pacijenta na bolničkom liječenju, od kojih 26 na respiratoru, a preminulo je 7 osoba. Zagreb je ponovno oborio rekord u broju slučajeva. Glavni grad danas bilježi čak 201 novi slučaj. U Vukovarsko-srijemskoj županiji na COVID-19 pozitivne su 32 nove osobe. Od toga čak 16 osoba iz Vinkovaca, po dvije iz Vukovara, Starih Mikanovaca i Tordinaca, po jedna iz Ivankova, Privlake, Slakovaca, Njemaca, Nuštra i Babine Grede, te 4 osobe s boravištem izvan županije. Preminulih osoba nema. Trenutno je u županiji 18 osoba hospitalizirano zbog COVID-19 bolesti, a na području su županije u samoizolaciji 873 osobe. U Našicama je održana 11. sjednica Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Premijer Andrej Plenković izvijestio kako je u projektu Slavonija, Baranja i Srijem do sada ugovoreno 16 milijardi 530 milijuna kuna, odnosno 88% ukupne alokacije, a isplaćeno je 6 milijardi i 600 milijuna kuna. To je povećanje od 5 milijardi i 200 milijuna kuna ugovorenih sredstava te 2 milijarde i 100 milijuna kuna isplaćenih sredstava u odnosu na posljednju sjednicu Savjeta u Vukovaru, rekao je Plenković. Prema riječima resorne ministrice, većina od ugovorenih 16,5 milijardi kuna ugovoreno je isplaćeno u Osječko-baranjskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Nakon sjednice savjeta u Našicama uručeno je 66 ugovora ukupne vrijednosti 439 milijuna kuna, od čega je 315 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Na 11. sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem u Našicama razgovaralo se o dosadašnjim rezultatima te o budućim projektima za 5 slavonskih županija. Od održavanja posljednje sjednice Savjeta u studenom prošle godine u Vukovaru, ostvaren je značajan napredak u ugovaranju projekata u okviru projekta Slavonija, Baranja i Srijem, rečeno je. Znate i sami da smo govorili o 18,5 milijardi kuna. Do sada smo ugovorili više od 16,5 milijardi, dakle 88% alokacije, a isplaćeno je preko 6 milijardi kuna, što je od našeg zadnjeg susreta u Vukovaru povećanje za više od 5 milijardi ugovorenog, a više od 2 milijarde kuna isplaćeno za brojne projekte ovdje u Slavoniji, Baranji i Srijemu. Također, drago mi je da smo čuli izvješće koje je predstavilo i Ministarstvo regionalnog razvoja i Ministarstvo poljoprivrede, budući da je upravo ravnomjerni regionalni razvoj, kohezijska politika, poljoprivredna politika, ruralni razvoj, okosnica razvoja Slavonije. Također, Savjet je prihvatio sklapanje dodatka broj 2 razvojnom sporazumu za područje Slavonije, Baranje i Srijema u ukupnom iznosu 10,7 milijardi kuna. Radi se o 38 strateških projekata svih 5 slavonskih županija, koji značajno čine iskorak u razvoju kako prometne infrastrukture, tako i gospodarske infrastrukture, znanstvene infrastrukture, infrastrukture za budući razvoj poljoprivrede i znanosti i obrazovanja. Ono što mogu istaknuti od velikih projekata, to je upravo rekonstrukcija pruge Okučani-Vinkovci vrijedna 3,5 milijarde kuna, rekonstrukcija željezničke pruge Osijek-Virovitica vrijedna 1,1 milijarda milijuna kuna, nastavno na to obnova zračne luke Osijek oko 400 milijuna kuna, gospodarski centar u Osijeku, ali na području svih županija prepoznata je važnost ulaganja u istraživanje geotermalnog potencijala, znači potencijala kako obnovljivih izvora energije, ali tako i resursa koji može značiti puno za razvoj poljoprivrede i razvoj kontinentalnog turizma. Savjet je podržao i novu nacionalnu klasifikaciju statističkih regija, koja uvodi nove statističke regije druge razine NAC2, Panonsku, Jadransku i Sjevernu Hrvatsku te Grad Zagreb. Nova će podjela, kako se moglo čuti, pozitivno utjecati na intenzitet regionalnih potpora za poduzetnike, te će pridonijeti povećanom iznosu potpora za male, srednje i velike poduzetnike na području Panonske Hrvatske. Će gospodarstvenici prema novoj karti regionalnih potpora moći koristiti bespovratna sredstva u iznosu od 50 čak do 70%, što čini značajnu razliku u odnosu na ono što su imali sada. Time je, kao i samom provedbom projekta Slavonija, Baranja i Srijem, izuzetno zadovoljan i osječko-baranjski župan. Možemo reći da smo do sada imali stvarno veliki i dosta težak
posao uskladiti mogućnost europskih fondova i ono što smo mi ovdje mogli na neki način izrealizirati. Sada od 2021. godine sa novim sporazumom, sa novim statističkim regijama i sa novim sporazumom o razvoju projekta Slavonije, Baranje i Srijem, siguran sam da ćemo još više i jače i kvalitetnije i apsorpciju sredstava iz Europske unije ostvarivati i konkretizirati konkretne projekte koji su stvarno nama ključne i za život bitne, posebno kad govorimo o poljoprivredi, gospodarstvu i prometnoj infrastrukturi. Rezultati projekta Slavonija, Baranja i Srijem, kako se moglo čuti, bit će vidljivi i u gradu domaćinu savjeta Našicama. U sklopu projekta obnove kulturne baštine vrijednog 100 milijuna kuna obnovit će se veliki dvorac, mali dvorac Pejačević, ali isto tako urediti i Vila Greger, te dva trga, trg doktora Franje Tuđmana kao središnji gradski trg i trg Izidora Kršnjavija. U sklopu ovoga projekta nove prostore će pronaći muzej, knjižnica, osnovna glazbena škola, radio Našice, a uvjeren sam i brojne druge institucije. Najveća vrijednost je očuvanje svih ovih važnih kulturnih događanja isto tako u Našicama i da se jedan nivo života u gradu zadrži. Ovo je još jedna u nizu prilika da možemo zahvaliti na korištenju europskih sredstava koji su u sklopu ovog projekta 75 milijuna kuna. Za Vukovarsko-srijemsku županiju odobrena su i osigurana sredstva za 10 strateških projekata, među kojima su transportno-logistički centar Vukovarsko-srijemske županije te izgradnja regionalnog centra za digitalizaciju i razvoj. To su svi oni projekti koji se referiraju, znači, na naša 4 sektora, strateška sektora kada je u pitanju razvoj Vukovarsko-srijemske županije, to je poljoprivreda, šumarstvo, znači obnovljivi izvori energije i kontinentalni turizam. Konkretno, evo, spomenut ću samo neke od tih 10. To je istraživanje i eksploatacija geotermalnog potencijala na polju Babina Greda, ali i na polju u Vinkovcima, to je novo polje. Zatim to je regionalna klaonica sa rasjekaonicom mesa u Otoku, zatim to je transportno-logistički centar na 10. koridoru na pruge Vinkovci-Zagreb. Zatim to je naš županijski centar za preradu GMO free soje. Zatim to je, kada je u pitanju kulturna baština, to je dvorac u Nuštru, Koen, Belasić, čija je vrijednost veća preko 105 milijuna kuna. Sve su to istaknuto je projekti koji nose gospodarski, ali i društveno-kulturni razvoj. Mi smo, Vukovarsko-srijemska županija, na ugovoreni 2,9 milijardi, po tome smo na drugom mjestu, a kada su u pitanju projekti, broj projekata i ukupna vrijednost, kada kompariramo ovih 5 županija, onda je Vukovarsko-srijemska županija odmah iza Osječko-baranjske županije, ali što mene posebno radi, jer se radi o projektima za novu financijsku perspektivu. U dodatak razvojnog sporazuma uključena su i dva projekta grada Vinkovaca. Obrazovno-razvojni centar Vinkovci, koji obuhvaća rekonstrukciju mađarske škole i suvremeni energetsko-učinkoviti toplinski sustav grijanja u gradu Vinkovcima. Provedbom su za grad Vinkovce vezani i projekti Panonski centar za primjenu digitalnih tehnologija, istraživanje i eksploatacija geotermalnog potencijala na području Vukovarsko-srijemske županije i rekonstrukcija pruge Okučani Vinkovci. Izuzetan je to, kako se moglo čuti, doprinos razvitku naše županije. 770 milijuna smo dobili sad, danas sam potpisao. A isto tako i razgovori su bili da smo dalje nastavili da se iskoriste potencijali. Svi potencijali naših kraja, to je svega poljoprivreda, zemlja i drvni sektor. Nakon sjednice Savjeta Slavonije, Baranje i Srijema u Našicama uručeno je 66 ugovora ukupne vrijednosti 439 milijuna kuna, od čega je 315 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Samo na taj način možemo osigurati radna mjesta, osigurati i demografsku revitalizaciju ovdje u Slavoniji i zato se veselim da ćemo angažirano nastaviti provoditi ovaj projekt i kroz korištenje sredstava iz iduće financijske perspektive, iz nacionalnih omotnica i naravno EU instrumenta za EU iduće generacije, dakle kroz nacionalni program oporavka. Izraženo je zadovoljstvo da je tijekom predsjedanja Republike Hrvatske Dunavskom strategijom postignut konsenzus oko sadržaja akcijskog plana koji čini 85 aktivnosti iz svih prioritetnih područja, koja su osnova za financiranje u budućem programskom razdoblju. Sljedeća sjednica savjeta bit će održana u Požeško-slavonskoj županiji u Pleternici. U nastavku, uobičajeno nedjeljom, slijedi tjedni pregled zbivanja.
više od 100 zemalja svijeta, pa tako i u Hrvatskoj obilježen je Svjetski dan učitelja. Bila je to prigoda za isticanje važnosti rada svih učitelja i nastavnika i njihova utjecaja na razvoj društva u cjelini, te naglašavanje važnosti te profesije, ali i samog obrazovanja čiji su oni nositelji. Čestitku učiteljima uputio je vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Vaše znanje i predanost koje nesebično ulažete u svoj odgovoran posao neka budu primjer našim mladim generacijama. Vukovarsko-srijemska županija obrazovanje smatra važnim čimbenikom u odrastanju naše djece, poručio je Galić. Na Svjetski dan učitelja započela je akademska godina novootvorenog preddiplomskog stručnog studija drvne tehnologije u Vinkovcima. Stručni studij upisalo je 34 studenata koji će u 3 godine i 6 semestara steći stručni naziv stručni prvostupnik drvne tehnologije. U okviru programa obilježavanja Dana obrane i Dana općine Nuštar upriličen je 13. konjički maraton Vukovar-Nuštar Kukuruzni put 2020. I ove godine održao se sa samo jednim ciljem, da se ne zaboravi značaj Kukuruznog puta u Domovinskom ratu. Program obilježavanja Dana obrane i Dana općine Nuštar završen je u Nuštru, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća te euharistijskim slavljem. Ove godine uslijed epidemioloških mjera Dan općine organiziran u simboličnom izdanju, bez svečane sjednice općinskog vijeća, koncerata i drugih popratnih sadržaja. 29. obljetnicu stradanja u Domovinskom ratu obilježili su i mještani Bokšića. Mjesto je okupirano 4. listopada 1991. godine, a ubojstva i zlostavljanja mještana trajala su sve do sredine ožujka 1992. kad su mještani potjerani autobuse koji su ih prevezli do okupiranog Lipovca, odakle su pješice preko minskih polja poslani prema hrvatskom području. U Bokšiću je ubijeno 5 branitelja i civila, a jedna osoba i danas je na popisu nestalih. Njima u spomenu u okviru ovogodišnje obljetnice svečano je otkriveno spomen obilježje. U Hrvatskoj je boravilo izaslanstvo Ukrajine koje je predvodio potpredsjednik vlade, ujedno i ministar za reintegraciju privremeno okupiranih teritorija Ukrajine, Oleksij Reznikov, koji u svom nastavnom posjetu boravio i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tim povodom u Palači Srijem u Vukovaru održan je sastanak Vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića s potpredsjednikom ukrajinske vlade u pratnji veleposlanika Ukrajine u Hrvatskoj Vasilja Kirilića te veleposlanice Hrvatske u Ukrajini Anice Djanić. Na sastanku se razgovaralo o hrvatskom iskustvu u procesu mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja s naglaskom na područje Vukovarsko-srijemske županije. Polugodišnje izvršenje proračuna grada Vinkovaca za ovu godinu te financijska i izvješća o radu nekoliko gradskih tvrtki za 2019. bile su temom sjednice Gradskog vijeća grada Vinkovaca. S realizacijom proračunskih sredstava u prvom polugodištu 2020. u gradskoj upravi su zadovoljni. Posebice jer je riječ o vremenu kada je zbog pandemije koronavirusa cijela država bila pod ključem. No projekti u Vinkovcima nisu stali. Kako se moglo čuti, sva su socijalna davanja nastavljena, neka i povećana, ulagalo se u infrastrukturu i društvene djelatnosti. Tehnološki park Vinkovci sudjelovao je u projektu izgradnje poduzetničkog inkubatora. Projekt je vrijedan 21 milijun kuna, u veljači završen, u listopadu gotovo popunjen. Pozitivno su u prošloj godini poslovali u gradskom gospodarstvu, tvrtki koja brine o održavanju stambenih zgrada i organizator je naplate parkiranja u Vinkovcima. Izvješće o radu gradskom vijeću podnijeli su i tvrtka Polete gradsko kazalište Joza Ivanić. Izvješće o radu u prvih 6 mjeseci ove godine gradskom je predstavničkom tijelu podnio i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Na području Vukovarsko-srijemske županije policija je privela osumnjičene za ratni zločin na Ovčari 1991. godine. Glasnogovornica MUP-a Marina Mandić potvrdila je da policijski službenici radne skupine ravnateljstva policije za istraživanje ratnih zločina u suradnji s policijskim upravama Osječko-baranjskom i Vukovarsko-srijemskom te županijskim državnim odvjetništvom u Osijeku provode završne radnje kriminalističkog istraživanja tog ratnog zločina iz Domovinskog rata kojim je obuhvaćeno više osoba. Lokalni srpski mediji u Vukovaru objavili su da su uhićeni mještani Negoslavaca, u čije je kuće policija upala u jutarnjim satima. Načelnik te općine Dušan Jeckov izjavio je za Radio Borovo da je policija u Osijeku privela 8 mještana Negoslavaca te da se uglavnom radi o ljudima koji su u ratno vrijeme bili zaposlenici Vupika. U Hrvatskom domu u Bogdanovcima održana je javna tribina na kojoj je predstavljen projekt Zaželi 2, program zapošljavanja žena na području općine Bogdanovci. Nositelj projekta spomenuta je općina, partneri Hrvatski zavod za zapošljavanje Vukovar i Centar za socijalnu skrb Vukovar. Ukupna je vrijednost projekta nešto više od 2 milijuna kuna. Riječ je o bespovratnim sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Zapošljavanje pripadnica ranjivih skupina u Bogdanovcima, Petrovcima i Svinjarevcima smanjit će se nezaposlenost i rizik od siromaštva. Rečeno je to na tribini, dok će se istodobno povećati socijalna uključenost i razina kvalitete života netom starijih i nemoćnih osoba o kojima svakodnevno brine 30 teže zapošljivih žena.
do prošle godine Hrvatska je 8. listopada obilježavala Dan neovisnosti. Bio je to državni blagdan u sjećanje na 8. listopada 1991. godine, kada je prvi saziv Hrvatskog sabora u tajnosti u podrumu INA-ine zgrade u Šubićevoj ulici u Zagrebu jednoglasno donio odluku o raskidu svih državnopravnih veza s bivšom socijalističkom federativnom republikom Jugoslavijom, čime je Hrvatska postala nezavisna i samostalna država. Odluci je prethodilo raketiranje Zagreba i Banskih dvora dan ranije, ali i tromjesečni moratorij na odluku o samostalnosti Hrvatske potpisana Brijunima. U Hrvatskom saboru studenom prošle godine izglasane su izmjene zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima koje su s 1. siječnja stupile na snagu, pa je 8. listopada spomendan Hrvatskog sabora. Na današnji su dan prije 29 godina mještani Mikuševaca, većinski rusinskog stanovništva, morali napustiti svoje mjesto. Protjerala ih jugoslavenska vojska i paravojne srpske postrojbe. Sjećanje na sva stradanja 1991. godine i danas su bolna. Mikuševce su branila 42 branitelja s malobrojnim naoružanjem koje su nabavljali na razne načine, znajući da moraju braniti svoje, ali i živote svojih najmilijih. Izgubili su sva ognjišta, sigurnost, mir, a život je izgubilo 4 civila i 5 hrvatskih branitelja dragovoljaca. Za dvojicom se još uvijek traga. U spomen na sve ubijene i nestale u Domovinskom ratu iz tog mjesta položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u Vinkovcima i povećanog broja oboljelih osoba, stožer civilne zaštite Vukovarsko-srijemske županije donio odluku da se nastava u vinkovačkim srednjim školama održava i dalje online. 7 dana počevši od 12. listopada, a isto vrijedi i za učenike od 5. do 8. razreda osnovnih škola. U 4. razredima osnovne škole Ivan Goran Kovačić nastavlja se s redovnom nastavom u školi od 12. listopada. Županijski je stožer istaknuo da je ova odluka nužna i hitna mjera kako bi se na minimum smanjio broj novooboljelih unutar sustava obrazovanja. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić primio u palači Srijem u Vukovaru predstavnike udruženja poljoprivrednih proizvođača kojima su odobrena financijska sredstva putem javnog poziva za sufinanciranje programa i aktivnosti iz područja poljoprivrede u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tom prigodom potpisani su ugovori o financiranju između Vukovarsko-srijemske županije i udruge uzgajivača ovaca i koza, udruge natjecatelja u oranju, udruge vinogradara i vinara Srijem, klastera proizvođača sira, orašastih plodova te voća i voćnih proizvoda. Ugovori su vrijedni 124.000 kuna. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća pod spomen obilježja masovne grobnice mještani Lovasa obilježili su 29. obljetnicu privremene okupacije svoga mjesta. Jedan od najstrašnijih zločina počinjen 8. dana od okupacije sela krvava je berba Groša. 18. listopada mještani su natjerani u Minsko polje. Poginulo je 20 ljudi, 14 ih je ranjeno. Tijekom Domovinskog rata 89 mještana Lovasa položilo je živote na oltar domovine. Još uvijek se jedna osoba vodi kao nestala. Poštovani gledatelji, toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.